Ja bih zamolila ministricu obrazovanja, znanosti, kulture i sporta da nas upozna sa planovima povratka učenika u učionice te o vrednovanju i ocjenjivanju istih. Hvala. Vezano za povratak djece u učionici, znači odlučit će struka isto kao što je odlučila kad se nastava prekinula. Moje skromne nade su u priliku i u tom smjeru da bar prvi šestog nam djeca koja nisu maturanti dođu u učionici, te zadnje dane provedu u učionici, ali u konačnici, rekla sam malo prije, to neću odlučiti ja. Najveći problem ili najteže pitanje je kako će se završiti maturantima je nastala, i to nam je problem. Na tu temu smo više navrata poslali na putak ravnateljima da nam se oni uključe u organizaciju cijele te priče. Već smo pripremili sve vezano za online maturu, iako je ona u principu teška kao takva za izvest preko računala, uvijek će nam postati izgovori djece koja nisu za nastavu općenito, da nisu imali pristup internetu, nisu imali računalo itd. Dalje, poslali smo nacionalnom centru u Hrvatskoj, poslali smo dopis sve četiri županije koje rade po hrvatskom nastavnom planu i programu da nam pomognu oko organizacije te državne mature, ne naše, nego državne. Poslali smo im upit i prijedlog da se ili organizira 5 centara u ovih 5 županija, ili da se osigura djeci prelazak u Hrvatsku. I ostalima je prostora za nekakav njihov prijedlog. Odgovor još nismo dobili, evo mogu sad još i naglasiti, sam se dotakla državne mature, da ove godine naša djeca, nevezano za koronu, naše djeca imaju besplatnu tu državnu maturu, što nije bilo do ove godine. Vratit ću se samo još kratko na našu maturu, kad sam rekla ono, da će nam djeca moguće imati izgovor da nisu imala pristup internetu ili nisu imala računalo. Moram sad u ovom momentu, možda nije popularno s obzirom da je to skupština i s obzirom da će to ispast reklama, ali ja stvarno moram reći da smo od gospodarstvenika, UNESCO-a, UNICEF-a, mislim na gospodarstvenike u našoj županiji, dobili 180 tableta, 25 PC računala, 17 laptopa i 200 SIM kartica od Evrena. Znači, u konačnici, ako se bude radilo o online maturi, našoj maturi, imat će sva djeca to nekako pomagalo. A ako bude fizički se izvodila ta trpova matura za naše četvrtaše, odnosno treće strukovnih, neće biti odjedno u isto vrijeme, nego će biti vjerojatno u par dana, u više učionica i u nekim vremenskim rastojanjima od 3-4 sata, tako i hvala Bogu da ćemo u tom slučaju tražiti odobrenje struke, odnosno pitanje. Samo Sad pričamo s tim koji nisu maturanti. Pozvali smo na putak ravnateljima, koji su to uredno posjetili i nastavnicima, da će se otprilike ocjenjivanje svoditi na to da naša županija je zgodnije prošla recimo od Hrvatske, oni imaju tako tipa problema, mi imamo zaključene ocjene na prvom polugodištu i po informaciji od ravnatelja svako dijete ima bar jednu ocjenu u drugom. Još jedna ocjena će biti ocjena za aktivnost njihova u stalnoj koordinaciji i komunikaciji sa njihovim predmetnim nastavnicima. Pretpostavljam da jedan veliki dio od vas ima ili dijete ili nekog iz obitelji sa djetetom u osnovnoj i srednjoj školi, znate da su nastavnici, profesori, učitelji, svi u stalnoj komunikaciji sa djecom preko virtualnih učionica, preko WhatsApp grupa, preko Viber grupa. Dalje, 13. smo prekinuli s nastavom, već 23. je bio osigurana naša županijska web stranica na kojoj su materijali za učenje, a već 25. je platforma Zoom 2 organizirala i te virtualne učionice, znači nastavno da darim. Sve to je u priliku omogućeno djeci. Djeca to prate, nastavnici će kazati i na kraju evidentirati to razrednici
koliko su djeca bila aktivna, a uglavnom su aktivna i dalje na putak i uštenju da se ide u korist djece. Zahvaljujem ministrice na odgovoru.